Dobar dan, dragičanici. Ja sam učiteljica Marinela. Dobrodošli na još jedan sat prirode i društva. Danas ćemo govoriti o prirodnim oblicima oružja. Idemo vidjeti koje prirodne oblike uočavaš na ovoj slici. Planina, tako je. Nešto manja je. Gora, odlično. Nešto manje od gore je brdo, tako je. A još manje od brda je brežuljak. Odlično. Koje još prirodne oblike uočavate? Vode, tako je, to su rijeke, mora, jezero ovdje vidimo. Uočavamo i zaljev, tako je. Kasnije ćemo naučiti što je to zaljev, što je to poluotok, otok i tako dalje. Evo ovdje vidimo poluotok, bravo. I ovdje vidimo i nizinu. Pa idemo redom. Šta je to nizina? E pa nizina je također prirodni okružju i nizina je ravni dio zemljišta. Zašto sam nizinu zelenom bojom ovdje obilježila? Pa sjetimo se, nizine zelenom bojom obilježavamo na geografskoj karti. Sada ćemo nešto malo više reći o prirodnim oblicima i to uzvisinama. Uzvisine naravno razlikujemo po visini. A tako najmanja uzvisina je brežuljak. Ja često volim reći, rimuje se brežuljak, uljak. Pa tuljak nam je nekako najmanje biće, jel da? Pa onda se sjeti, najmanja uzvisina je brežuljak i rimuje se sa riječju patuljak. Možda ćeš se evo tako lakše sjetiti. Sljedeća po visini nakon brežuljka nam je uzvisina koja se zove brdo. Nakon brda imamo gora, a nakon gore najveća po visini je planina. Bravo! Prirodne oblici u našem okružju su i vode, pa tek imamo mora, jezera, rijeke. E sada, po čemu možemo razlikovati vode? Imamo vode tekućice, sama riječ kaže tekućice, vidi ovo, teku. Dakle, tekućice su vode koje teku, to su rijeke i potoci. Razlikujemo i vode stajačice. Isto tako, vode stajačice stoje, stajačice, znači vode koje stoje, pa to su bara, močvara, jezero i ribnjaci. Imamo i ostale prirodne oblike koje smo vidjeli tamo na početku, neke od njih. Pa idemo vidjeti ovaj prirodni oblik. Pogledaj dobro. Dakle, to je nekakvo kopno koje je sa svih strana okruženo more. Takav prirodni oblik zovemo otok. Dakle, otok je kopno sa svih strana okruženo more. Zatim imamo poluotok. Je li on sa svih strana baš okružen morem? Pogledaj. Nije. Poluotok je kopno, sa tri strane je okružen morem. S ovom tu zadnjom stranom on je spojen sa kopnom. Dakle, s ovom stranom nije okružen morem. Dakle, poluotok je kopno, sa tri strane okruženo morem. Idemo vidjeti dalje. Imamo i prirodni oblik koji zovemo zaljev. Pogledaj. Zaljev kao da je ovako neko uvukao dio mora u kopno. Pa zaljev je dio mora koji je uvučen u kopno. Zatim imamo uvalu. Uvala je jedan manji zaljev. Sada je vrijeme da još jednom sve ponovimo i zapišemo. Što smo ono rekli? Uzvisine su redom po visini. Brežuljak, brdo, gora i planina. Vode su more, jezero i rijeka. Vi ćete ovo napisati malim slovom, more i jezero.
ovo je bila jedna tiskarska pogreška, dakle malim slovom ćemo napisati more i jezero, jer ne znamo točno koje more, ne znamo točno koje jezero, vi ćete ovo ispraviti. Imamo ostale prirodne oblike, rekli smo nizina, zaljev, uvala, otok, još ćete ovdje dopisati i poluotok. Zaustavite ovaj video zapis pa zapišite. Vi slobodno koristite boje po želji. Kada ste zapisali, ponovno ćemo pokrenuti ovaj video zapis. Priredila sam sada jednu igru. Idemo ponoviti sve ono o čemu smo danas govorili. Ćemo kroz igru. Idemo povezati pojam sa odgovarajućim objašnjenjem. Idemo vidjeti. Dio mora koji je uvučen u kopno. Što bismo mogli tu staviti? Je li to otok, planina, zaljev, poluotok, nizina ili brežuljak? Kažete zaljev. Dobro, vidjet ćemo na kraju je li naš odgovor bio točan. Kopno sa tri strane okruženo morem. Kažete poluotok. Dobro. Zatim, kopno sa svih strana okruženo morem. To je otok, kažete. Dobro, vidjet ćemo. Najmanja uzvisina. Je li to planina, nizina ili brežuljak? Pazi, nizina, samo da još jednom napomenem, nije uzvisina, to je ravni dio zemljine površine. Ajde, idemo probati staviti brežuljak. Ravni dio zemljišta, sad smo malo prije rekli je nizina i ostalo nam je da je najveća uzvisina planina. Idemo vidjeti jeste li vi to dobro napravili. Bravo, to znači da ste me jako dobro slušali. Eto, draga djeco, to bi bilo sve za danas iz prirode i društva. Hvala vam na pozornosti. Doviđenja.